Djece, tu su nam Jadranka, Biserka i Helena. Sve tri ovdje. Dobro. Obično je druga subota i druga nedjelja u mjesecu svibnju obilježava se Majčin dan. Stoga nije čudo da su djeca zajedno uz potporu svojih odgojitelja poželjela otpjevati dvije pjesme. Proljeće u srcu i čestitka majčici. A sad jedan pljesak za vašu djecu. Lijepo. Pa djeco, izvolite, pozornica je vaša.